Svjetsko je raznosio božićne drvce, a Juraj Jurjo iz trgovine u trgovinu. Bucko je objesio na prozoru najveću čarapu. Plačko je uvijek imao suzu u oku u ovo doba godine. Lima je pak više volio novu godinu. Čak su i zločeste mrkve bile zadovoljne. Graškići su pekli kolače, kitili bor, zamatali darove. Čak je i Brundaš zaboravio probleme. Iako prezaposleni, sjetili su se da ostave kolač iza djeda Mraza. Mudrijašak je objesio svoju čestitku i sav sretan slušao božićne pjesme. No, ne bi se moglo reći da je i u Vraškovićevu dvorcu vladalo božićno raspoloženje. Gluposti! Okrenuo se i vidio crno oko s papirnatom krunom. A što će ti to na glavi? Crno oko se zastidi. Ali šefe, pa Božić je. Ako još jednom spomeneš Božić, izbacit ću te van. Ali tada čudan zvuk prekine Vraškovićevu misao. Zaprepastio se vidjevši djeda Mraza kako ide prema dvorcu. Djed Mraz je kasnio s darovima i zamolio je Vraškovića da mu pomogne i razdijeli ih umjesto njega. Vrašković mu reče da će to rado učiniti i djed Mraz zadovoljno ode. To je bilo lijepo od vas, šefe. Ali Vrašković je imao podlu ideju. Budalo! Nikome nećemo dati dar, sve ćemo zadržati za sebe i svima upropastiti Božić. A u gradu su svi spavali. Svi, osim Ćorka, koji je bio previše uzbuđen. Sutradan, Vrašković je rano ustao. On i Crno oko jako su se iznenadili kad su čuli iz grada zvuk zvončića i smijeh. Nitko nije dobio dar. Zašto su svi sretni? Vrašković nije ništa razumio. Misliš ti da su oni zadovoljni ako nisu dobili darove? Malo kasnije, Graškići su bili iznenađeni vidjevši kako djed Mraz dolazi iz Vraškovićevog dvorca. Hohotao je djed Mraz, a Pasić je prvi nanjušio da nešto nije u redu. Čekaj malo, ti nisi djeda Mraz. A ko si ti? Što ste to smislili? Vrašković je sve priznao dok je Crno oko dijelio darove. Graškići su im sve oprostili. Bili su sretni jer su dobili darove. Čak su ih pozvali da zajedno proslave Božić. Prvi put u povijesti Graškograda zajedno su pojeli božićni ručak. One.